Škola medijske kulture Ante Peterlić 10-dnevni je edukacijski program namijenjen odgojno-obrazovnim djelatnicima i djelatnicima u kulturi. Polaznici mogu birati između 2 seminarska stupnja i 10-ak radionica gdje stječu znanja i vještine iz područja filma i medija. I ove godine po prvi puta smo na 2 lokacije, u Varaždinu i u Puli. Putem svojih radioničkih i seminarskih programa škola obuhvaća jedno vrlo široko područje u kojem polaznici stječu pojedine znanja i vještine. Ta područja obuhvaćaju ne samo film, već i filmsku pismenost, radio, televiziju, fotografiju, dramsku pedagogiju. Kontinuirano se trudimo usavršavati pojedine radionice i seminarske stupnje, te pratimo što se događa kako u svijetu, tako i kod nas, koji su neki novi stvaralački postupci, koji su neka umjetnička djela koje je potrebno približiti našim polaznicima, upoznati ih sa njima, te koji su primjerice nove knjige, nova znanstvena istraživanja koje mogu pomoći u njihovom svakodnevnom radu. Važnost je zato jer polaznici mogu sudjelovati u radu na filmu, to je jedna stvar. Mi pokušavamo da svake godine da oni snimaju i da budu ispred kamere, iza kamere, dakle i da prate proces proizvodnje nastanka tog nekog našeg kratkog uratka. Naravno da je jako bitno da se znanje prenosi, jer vi kad prenosite znanje, vi sami učite. Najbolja reklama za Školu medijske kulture Dr. Ante Peterlić su njeni polaznici i radovi koji nastaju tijekom pojedinih radionica. Tijekom godine skupili smo polaznike koje već brojimo u tisućama i veselimo se svakom novom polazniku, novom gostu koji vrlo često ostaje godinama. Polazim školu od 2011. Ovo mi je 13. Međutim nije nesretan broj. Kao i uvijek ovdje u medijskoj školi jako je lijepo. Nekako mi je postalo normalno da svako ljeto završavam godišnji odmor na medijskoj školi Dr. Ante Peterlića. Europska komisija proglasila je školu kao jednim od najboljih 5 projekata širenja filmske i medijske pismenosti na razini Europske unije, na što smo izuzetno ponosni. Letvica kvalitete visoko je postavljena, od čega ne odustajemo i svim silama se trudimo ne samo za vrijeme trajanja škole, nego kontinuirano kroz cijelu godinu da školu poboljšamo, da ju širimo, da svojim polaznicima omogućimo stjecanje specijalnih znanja i vještina koji će im omogućiti kvalitetniji i lakši rad u obrazovnim institucijama, u različitim udrugama i družinama, ali u konačnici i na njihovom vlastitom osobnom razvoju.